Nema svjedoka sile vaskrsloga Gospoda neobičnog i najneobičnijeg na ovome svijetu posle Tome i njegovog nevjerja, posle žena mironosica, posle raslavljene i žene Samarijanke, evo slijepca od rođenja za koje se pita učenici, učitelju ko sagriješi, ili on ili roditelji. A Gospod kaže ni on ni roditelji, odnosno i oni roditelji, ali ovo je čudo na slavu Božju. I tako Gospod proslavlja onoga koji je prosio i na koga su malo ljudskih oči obraćale pažnju. Onaj koji bijaše slijep od rođenja, udostoji se velike svjetlosti da živi predvječni Bog, vječni Bog javi se njemu i otvori mu ne samo tjelesni vid, nego i duhovni vid. Mnogo je više onih duhovnih slijepaca koji hode po ovome svijetu i žive ovaj život ne vidjeći onoga koji je sve ovo premudro i divno stvorio. I kada Gospod načini pljuvačku i otvori mu oči, desi se čudo koje do tada se nikada nije desilo, da slijepac od rođenja progleda. I zaista, umjesto da se ljudi raduju, formalisti Jevreji pitahu da li je to imao pravo da uradi u subotu i pitahu ga, a ovaj im odgovori ne sa mnogo znanje teološkog, ali njegovo srce i njegov otvoreni vid, na prvom mjestu otvoreni i duhovni vid, reče, Bog ne sluša grešnike i onaj koji mi je otvorio oči, on je povjerovao u toga Gospoda i spasa Isusa Krista. A kakav je život slijepaca? Jednom sam kao dječak od 10 godina, tetka i strina su mi radili u Zavodu za rehabilitaciju invalidne djece, pa sam posjetio njih i idući jednim hodnikom vidio sam dva đaka koji su bili slijepi. Pošto je hodnik bio dugačak 25 metara, mi smo kao izašli, zatvorili i otvorili vrata. Oni su rekli, zašto nas varate, znamo da niste izašli. To mi je bilo prvo čudo i šok kako je Bog onima koji fizički ne vide, kako im je Bog dao istančana neka druga čula. A kakav je život slijepaca divno opisuje crnogorski pripovjedač Milenko Ratković, koji je u pripovjeci Pisak lokomotive opisao lokomotivu koja je na planinskom prevoju. Svakoga dana prolazeći, jedan dječak je mahao. I mitar koji je bio mašinovođa čudio se zašto u isto vrijeme taj dječak, zar nema nikog drugog posla, on uvijek maše. I on je počeo da mu se oglašava piskom lokomotive, odnosno sirenom. I jednog dana mitru to bijaše čudno i on je uzeo dvogled i vidio je da je taj dječak slijep. I od tada počinje neobično prijateljstvo između mašinovođe i slijepog dječaka koji uvijek u isto vrijeme kada bi voz prolazio, bivo pun sreće zato što je bio pozdravljen tim piskom lokomotive. I tako su prolazili dani, mjeseci i godine, dok jednog dana stari mašinovođe ne ode u penziju i kada onaj koji je naslijedio njega, prošavši tim planinskim prevojem, više tom dječaku koji je bio slijep, nije se oglasio piskom lokomotive. A čovjekoljublje Mitrovo pokazalo se tome što je on svojoj ženi rekao, ja moram da upoznam tog slijepog dječaka. Mitar obuče kaput i krenu. Tako se završava ova divna pripovjetka velikog pripovjedača Milenka Ratkovića, koji ima 90 godina i koji ovih dana dobio jednu nagradu. Zato trudimo se i mi da piskom lokomotive, da jednim osmijehom pokažemo da i mi volimo one koji su hendikepirani na ovaj ili na onaj način, jer duhovni hendikep je mnogo gori od onog tjelesnog. Zato se mi oglasimo piskom lokomotive svakom čovjeku koji je oko nas, bio je on tjelesno slijep ili duhovno slijep, pokazujući time da smo djeca Oca Nebeskog i da nas je Bog stvorio, kako je govorio veliki Antonije Blum, mitropolit u Londonu, živi kako hoćeš i radi šta hoćeš, ali ako ne budeš živio za drugog, promašio si život. Daj Bože da i naša djela budu ugodna Bogu i draga ljudima i da nas blagoslov svih svetih prati u sve dane našeg života i blagoslov svetog Vasilija Ostroškog čudotvorca. Ovih dana sam dežurni pa sam svjedok zaista koliko ima i bolesne djece, autistične djece, djece koja ne govori, tako da nam je potrebno svima kao narodu pokajanje, jer nisu nam bile dobre misli i onda nam ni djela ne mogu biti dobra, zato da se mi svi pokajemo i da se pomolimo Gospodu za zdravlje, na prvo mjesto ove zlatne djece, a onda i svih ljudi ovoga svijeta, da nas svjetlost vaskrslog Krista obasja kao što je obasjala i ovog slijepca od rođenja.
Još jedan put pozdravljamo vas ove šeste nedelje i od četvrtka se već nećemo pozdravljati tim pozdravom. Još jedan put vas pozdravljam pozdravom ostvarene nade i radosti. Hristos vaskrese!